Vrijednost jednog čovjeka ogleda se u vrijednosti njegovog znanja i u vrijednosti njegovih djela. A nijedan čovjek neće imati i posjedovati znanje koje vrijedi i koje se vrijednuje dok ne upozna Allaha subhanahu wa ta'ala. Dok ne upozna njegova imena, kako se Allah zove, dok ne upozna njegova svojstva, neće njegovo znanje ništa vrijediti dok ne upozna svoga gospodara. Šta vrijedi čovjek koji ne zna za onoga koji ga je stvorio? Šta vrijedi znanje čovjeka koji ne zna za onoga koji njega stvorio i stav ovaj svijet oko njega? Šta vrijedi njegovo znanje? Ništa ne vrijedi, braći. Ovaj koji ne zna Allaha subhanahu wa ta'ala i nije upoznao Allahova imena i ne zna kako se Allah zove i ne zna svojstva Allaha subhanahu wa ta'ala, kakav je Allah? On je neznalica. On još gore i još treće neće znati kojim putem i kako se stiže do Allaha subhanahu wa ta'ala zadovoljstva. Kako će stići do toga da ga Allah subhanahu wa ta'ala nagradi. Kako da ga Allah subhanahu wa ta'ala ne kazni i sačuva od džehennemske kazne. Kako će to postići? Znači neće znati načina i puta do Allaha subhanahu wa ta'ala onaj ko ne zna Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim neće znati što ga sve čeka na tom putu. Pa onaj ko ne zna Allaha subhanahu wa ta'ala još je treći da ne zna sebe. Ko ne zna savršenost Allaha i uzvišenost Allaha i svemoć Allaha subhanahu wa ta'ala, treći je da ne zna svoje manjkavosti, svoje nedostatke i svoje sramote. Ovo je znanje, braći. Najučeniji čovjek je onaj koji ovo najbolje poznaje. A najveća neznalica je onaj koji ovo ne zna. Koji ne zna Allaha subhanahu wa ta'ala i ne zna kakav je put koji je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Zato Allah subhanahu wa ta'ala ljude koji ne znaju Allaha subhanahu wa ta'ala naziva neznalicama. Pa na početku sure Rum Allah subhanahu wa ta'ala govori o tome kako su Rimljani poraženi, a kako će poslije izvjesnog vremena ipak pobijediti Rimljani Perzijance. Rimljani su poraženi od strane Perzijanaca, ali nakon nekoliko godina opet će Rimljani pobijediti. Ti bida i sinin. Lillahi l'amru min qablu wa min ba'du. Allahu pripada sva stvar. Sve je u Allahovim rukama i prije i poslije. U Allahovim rukama je i sad kad su Rimljani poraženi i u Allahovim rukama će biti i ono poslije kad je Allah objavio da će Rimljani ponovo pobijediti. Opet je to u Allahovim rukama. Toga dana kad Rimljani pobijede jevme i vi jefrahul mu'minun, bit će drago vjernicima. Binasrillahi jansuru men ješa, zato što Allah radovaći se Allahu i pomoći kojom Allah pomaže koga on hoće. Wahuwa al-azizu rahim, a on je silan i milostiv. Wa'ad Allah. To je Allahovo obećanje. Što Allah obećava? Sad u trenutku kad su Rimljani poraženi, Allah obećava da će pobijediti. La yukhlifu Allahu wa'adahu. Allah neće prekršiti svoje obećanje. Walakin aktara nasi la ya'lamun, ali većina ljudi ne zna. Šta ovdje većina ljudi ne zna? Većina ljudi ne zna da Allah neće prekršiti svoje obećanje. Većina ljudi ne zna Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer mi među ljudima kažemo, kad neko kaže izaćete, a ovaj drugi kaže neće, ne znaš ti njega. To tako? Neće, ne znaš ti njega. Pa onaj ko zna Allaha subhanahu wa ta'ala, zna da Allah subhanahu wa ta'ala obećanje neće prekršiti. Ali mušrici koji su sa Ebu Bekrom raspravljali kako će Rimljani pobijediti kad su sad poraženi i nisu u to vjerovali, oni ne znaju Allaha, orajki nekvaran nasira jaremu, ali većina ljudi ne zna. I ovdje Allah subhanahu wa ta'ala ove ljude koji ne znaju Allaha naziva kako? Neznalicama.
Ali oni nešto znaju, ja'lamuna zahiran min al-hayati dunya. Oni znaju pojavne, vidljive stvari na dunjalu, oni to znaju. وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ هُمْ غَافِلُونَ, ali su oni naspram ahireta u nemaru. Pa oni koji ne znaju Allaha su ne znali se, makar sve ovo na dunjalu ko ostalo znali. Ne znaju. Vrijednost jednog čovjeka ogleda se u vrijednosti njegovog znanja i u vrijednosti njegovih djela. A nijedan čovjek neće imati i posjedovati znanje koje vrijedi i koje se vrijednuje dok ne upozna Allaha subhanahu wa ta'ala. Dok ne upozna njegova imena, kako se Allah zove, dok ne upozna njegova svojstva, neće njegovo znanje ništa. لا لا تضل